Vani sam bila na cesti, naginjala se da čujem, ne znam baš od riječi do riječi, okej? Ali uglavnom on će ostaviti Olgu jer je Mila važnija. Misliš? Paula čula da će se Šimun vratiti Marti. Na cesti, dok je prolazila, Paula je slučajno načula razgovor Šimuna i nekog drugog, no nije ga do kraja razumjela. Iako je bila uvjerena u to što je čula, prenijela je Marti potpuno pogrešne informacije. Marta, Šimun je odlučio da mu je Mila najvažnija i da će se Olga morati pomiriti s tim, počela je Paula zbunjeno, kao da pokušava sastaviti sve komadiće razgovora koje je čula. A još nešto, Daniel je premlad da bi ga to sve skupa diralo. Tako nekako. Bila sam vani na cesti, naginjala se da čujem bolje, pa nisam baš sve čula, ali uglavnom, on će ostaviti Olgu jer je Mila važnija, objasnila je Paula, očito uvjerena u to što je čula, iako nije bila sigurna u svaki detalj. Marta je, naravno, bila zbunjena i željela je znati više. A je li mene spomenuo, upitala je s određenom nadom da je ipak možda uključio njenim imenom u razgovor. Paula je pokušala shvatiti Martinu reakciju, no činilo se da nešto nije u redu. Što ti misliš o tome? Što misliš, Marta, upitala je, očekujući možda veselo ili barem olakšanje zbog vijesti. Marta, koja je cijelo vrijeme bila tiha, konačno je odgovorila, pa, ne znam. Moguće je da bi ga primila natrag, jer on je još uvijek moj muž i Milin otac. No, u njenoj glavi bio je samo jedan čovjek, i to Karlo. Sjećanja na njihov posljednji susret ispunjavala su je, a Šimun i sve njegove odluke činile su joj se daleke i nevažne. Paula nije mogla vjerovati svojim ušima. Marta, mislim da ćeš skočiti od sreće. Pa, što se događa? Ovo je velika stvar. No, Marta nije odgovarala onako kako je Paula očekivala. Kao da su sve misli i osjećaji Marti bila zatvoreni u potpuno drugom svijetu, onom u kojem je Karlo i dalje igrao glavnu ulogu.